Sutra je ovdje prosvjed protiv ove vlade, protiv AP-a i protiv korumpirane, kriminalne i nasilničke organizacije HDZ-a. Protiv HDZ-a i AP-a koji su zatrovali i zakovali sve naše institucije i sve pore našeg društva. Protiv ovog HDZ-a i AP-a koji su s Hrvatske napravili leglo korupcije. Protiv ovog HDZ-a i AP-a koji su osiromašili naše građane i Hrvatsku po svim kriterijima postavili na začelje Europske unije. Stoga vas pozivamo da sutra dođemo ovdje na ovaj prosvjed protiv HDZ-a i AP-a, a nakon toga da dođemo glasati na izbore protiv HDZ-a i protiv AP-a.